I taman dobim omanju upalu grla i sav sam, otkažite mi sve sastanke. I lijepo rekao, sad ću ležat cijeli dan kad neki kurac šuška i šuška. Uglavnom, upoznajte zvjeranu. Zvjerana je valjda miš, voli nutelu na kruhu, duge šetnje po plaži, gurat glavu kroz kavez u nadi da će se provući, te se pravit mrtva kad ju gledam. Zvjeranu sam odveo na nepoznatu udaljenu lokaciju usred zagrebačkih divljina, te ju sada puštam u bolju budućnost da si nađe muža kakvog zaslužuje. Jednog koji će ju voljeti zbog toga što je, a ne zbog komadića kruha s nutelom koje je našla u mom kavezu. I tako, zbogom zvjerana, kako se ovo govno od kaveza otvara, pođi na drugu stranu, ne na ovu stranu. Ajde, brate, svaki miš, gle, to ti je zlo svjetlo, makni se od toga. Zvjerana, posvađit ćemo se. Terat ću te iz kaveza. Ajde, gle, ne ideš nazad doma. Psst, aj, gle, s druge strane. Jebem, uzgasilo mi se snimanje. Ali uvjeravam vas da ovo u daljini što ne vidite i ne čujete. Evo sad se malo čulo. Ha, to je bila zvjerana. Bogom zvjerana.